Prije svega dopustite da uputim čestitke svim stanovnicima Varaždinske županije na dobivanju ovoga vrijednoga priznanja Županije prijatelja djece. Varaždinska županija to itekako zaslužuje, obzirom na jedan vidljivi napredak koji je ostvaren po pitanju ulaganja u brojne sadržaje za djecu i mlade kojih smo svjedoci ovdje u zadnjih nekoliko godina posebice. Na području Republike Hrvatske vlada provodi jednu značajnu povijesnu reformu ulaganja u obrazovanje, 2,7 milijarde eura, nikada se toliko u jednome, kako bih kazao, mandatu u jednom razdoblju nije ulagalo u obrazovanje kao što se sada ulaže, upravo iz pomoći evropskih fondova iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti u škole i u vrtiće. I kao što smo imali prilike čuti, Varaždinska županija će dogodine biti prva među županijama koja će imati osnovnoškolskom obrazovanju školu u jednoj smjeni, čime se zapravo ostvaruje ta reforma koju je vlada pokrenula uz pomoć sredstava evropskih fondova.